vi dakle smatrate, ako sam dobro shvatila, da je formulacija koja je u tim zaključcima na adekvatan i više nego dovoljan način štiti konstitutivnu snagu? Pa čim spomenete Dejtonski sporazum, narodi su unutra, čim spomenete izbornu reformu, ograničenu ustavnu reformu, čim spomenete presude Ustavnog suda, imate pod tom formulacijom i presudu u slučaju Ljubić, koja se odnosi upravo na legitimno predstavljanje. Prema tome, sve što je bitno je tu. Samo treba imati predznanje i znati kako derivirati i dekriptirati, to je dešifrirati te zaključke, što se iza svake od tih rečenica u biti nalazi i na što se misli. A drugo, postoje metodološke vrlo važni aspekti, a to je da ići u nekim pregovorima do kraja u smislu, ne znam je li se to aludiralo možda na blokiranje samih zaključaka, to niko ko je iskusan u europskim temama ne radi, to se radi u ekstremnim slučajevima kada je zaista požar takav da nema druge. Ovdje treba puno mudriju, sofisticiraniju politiku voditi, razgovora, dijaloga sa svim partnerima da bi dobila podrška za ono što nam je bitno. Jaša je danas dolazeći ovdje ujutro najavio da bi u okviru Eurosamita tema proširenja eurozone. Da li se to odnosi na nas i što vi o tome znate? Pa naravno, dakle, večeras je zadnja točka Eurosummit. Tu postoje dvije teme koje su jako relevantne za nas popodne. Ja ću na obe te teme intervenirati. Jedna je o vanjskim aspektima migracija, gdje ću govoriti i zahvaliti se kolegama na snažnoj podršci koju smo dobili za Schengen, na Vijeću za unutarnje poslove. To je bilo prije nekoliko dana. To je bio ministar Božinović. Jako dobro znate da koliko nam je ta odluka bila važna. A isto tako i na sve korake koje radimo prema eurozoni. Mi smo u poziciji da sada ulazimo zaista u zadnjih 12 mjeseci donošenja finalnih odluka o tome da Hrvatska već 1. siječnja 2023. bude euro području. Naravno da imam tu čitav niz konkretnih stvari za reći. Zahvaljujem premijeru Janši i Sloveniji da smo upravo evo tijekom njihovog predsjedanja dobili tu prvu odluku za Schengen, da imamo snažnu potporu za euro i da općenito jačamo svoj položaj. Dakle, Hrvatska je tu uvažena članica, članica koja ima što reći, koja je konstruktivna, koja nastupa tako da štiti naravno svoje nacionalne interese kao u slučaju Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali općenito je konstruktivna prema Bosni i Hercegovini. Opet je ovdje mudar sugovornik koji zna kako kroz vrlo kompleksan proces pregovaranja sa ovoliko članica doći do svog cilja, a da se pritom ne antagoniziraju svi drugi na različite načine. Dakle, to je ta ogromna, velika tektonska razlika vođenja vanjske politike koju vodi vlada sa mnom na čelu i koju, kao što vidite, uz rezultate koji će uslijediti ove godine, koji su sada postavljeni temelje za vrijeme slovenskog predsjedanja, nas dovodi do cilja. Ali kada ona najavljuje temu europroširenja, koji zapravo okvir razgovora možemo očekivati? To se odnosi isključivo na Hrvatsku? Samo na Hrvatsku. Ja ne znam da je neko drugi ovako u ovakvoj situaciji. Bugarska, kao što znate, ima te ambicije, ali oni su zbog različitih unutarnjih stvari sad već dosta koraka iza nas. Pa dajte nam neku ekskluzivu. U kom smjeru bi onda išli ti razgovori danas? To je zapravo prvi malo konkretniji razgovor. Pa nisu, pa na svakom Eurosummitu ja o tome govorim. Mislim da je to Janša spomenuo jer je njemu kraj predsjedanja, pa zna da je Hrvatska tu u procesu donošenja odluke da postane članica i da je normalno da ćemo o tome danas govarati. Ovo tu vam je ekskluziva za jedno pola godine, što se tiče konačnih odluka. A ovaj rast od 11% će tome sigurno pridonijeti. Koji kaže Vujčić, ne ja. Je li to u redu? Imate još nešto? Nema. Hvala vam lijepa, vidimo se još kasnije. Doviđenja. Bye, bye.